Vrijedne i pedantne ruke naše kreativne Zadranke Flige stvaraju nakit kakva bi svaka žena poželjela. Neki su već upoznati s Fliginim rukotvorinama jer sve su njene prijateljice, vlasnice istih. No nije to sasvim običan nakit. Flige sama stvara materijal od kojeg izrađuje ove jedinstvene komade nakita. Izgleda da nećemo više čitati sa etiketa Made by China, ili? Sad ćete čitati Made by Flige. Točno to. Što nam ti ovo radiš, izrađuješ? Pa evo, počela sam izrađivati ogrlice od recikliranog materijala. Kakav je to materijal reciklirani? Pa nađem svašta, skupljam. I onda to pretvaram u nešto novo i lijepo. Naprimjer što? Knjižice. Kako radiš te knjižice? Izgledaju prsta savršeno, kod nas iz tvornice. Kako radiš te knjižice? Od čega? Knjižice radim, recikliram stare knjige. Sad će svi zaljubljenici u knjige reći zašto kidam stare knjige. Ali eto, mislim da su one dale dosta svojih slova za čitanje i sad su se pretvorile u knjižice za nošenje. Tako da svi koji vole nositi, čitati knjige mogu i sada i nositi. Jesi ti te knjige već pročitala? Jesam. Dobro, ove ovdje zanimljive stvari još nisi nikom pokazala, to si nisam, mi rekla. Ne. To su znači stare kravate što možete naći ono, u ormaru od mame, tate i sve sam pretvorila u ovako ženske kravate koje mogu se nositi svečano. To je najnovije, jel? Da. Kako uopće se ovo počelo? Pa počelo je tako što ja uvijek sam voljela izrađivati nešto. I onda sam se uvijek sama bi naučila kako nešto raditi i onda sam počela izrađivati prvo te knjižice koje su se svidile prijateljicama, susjedama, mama, ovo ono. I onda sam ih počela skroz ukrašavati i raditi ih tako malo veće količine. Znači sve tvoje frendice ih već imaju? Pa većinom, dobile su sve bar za neki rođendan. I onda dalje što te povukla, lova ili potražnja? Potražnja više, bilo je ajde meni napravi, napravi meni, napravi mi za ovo, a moraš onda. Ne možeš ih iznevjeriti. Odlično. Jel ti ovo prodaješ? Prodajem, da. Prodajem preko, naravno preko Facebooka. I imam neke stvari u dućanu, Lost Your Shop, drago. Koliko vremena uopće izgubiš za... Ovisi što je, ako nešto radim po 20. put, vrlo mi brzo ide, a ovako kad se igram s nekim novim tehnikama, onda volim to ja polako i da bude uredno i pedantno, malo pazim na te stvari. Moram se osvrnuti na ovo iza nas, je li to koža? To je prava koža, isto reciklirana, znači već je bila u upotrebi prije, pa smo ju sada pretvorili u ogrlice. To ti bojaš ili je to bila takva koža? Nešto boja, makrinim bojama, nešto je već bilo, a većina se boja zato da se dobio ovaj efekt. Što si rastavila da bi dobila ovo? A platili su novčanici, kaputi i tako. Koji je bio početni cilj kad ti krenula s ovim? Nisam imala nikakav više cilj, čisto da si vrijeme skratim. Volim proizvoditi nešto i tako i na kraju je ispalo ok. Pa sam nastavila i mislim da ću nastaviti sa još, imam još neke ideje u planu, tako da možda se opet vidimo. Tajne ideje. Da. A imaš li sad neki cilj kad se već kao malo su hodale i ljudi znaju za tebe? Pa imam u pripremi jednu spontanu izložbu u knjižnici Arbanasi u sklopu projekta Zadar čita. Kaj je to? Tako da, to je 16.4. s početkom u 6 sati, tako da svi mogu doći, malo se podružiti, nešto popiti, pojesti i eto. Vidjela sam da paziš i na etikete. Imaš neke tamo etikete, Made by Flige, nekako radiš kompletan proizvod, jel? Radim kompletan proizvod tako što ih pakiram u svoju ambalažu koju isto radim ručno. Što nisam donijela. Kako to printaš? Ne printam, nego na staru pisaću mašinu koju smo izvukli iz podruma printam. I tako radim uzorke s pečatima i svašta. Ti možemo dati priliv rustikalna Flige. Može. Flige, hvala ti puno. Molim lijepo. Nadam se da ćemo se opet vidjeti sa nekim novim proizvodom. Već na tvojoj izložbi. U jednom kratkom periodu Facebook stranica Made by Flige prikupila je mnogo lajkova. Neki su nakiti već otišli van granica, a ubrzo će i izložba. Sve to dokazi one stare narodne. Za dobrim konjem prašina se diže. Samo što ovdje nije riječ o konju, već o nevjerovatnoj simpatičnoj i pametnoj djevojci, koja bez predrasuda i s ljubavlju radi ono što voli.
potrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku, za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svojeg liječnika ili ljekarnika. Pronađite nas na našoj Facebook stranici facebook.com/zoomvokstave.